Ko je Trojana? Thank you.
zaboravio. Izvadi raka tođe ptive, muti barić. Izvadi raka tođe. Raka ti izvadi ovođe. Nek igre kako igre. Nek igre, to je seljački. Seljački, ne pojena seljački. A i seljački ne se igra tako? Kako se igra? Uzi da uđi to. Smejte se malce, mnogo ozbiljni ste, bago. Nije to zajedno. Ja sam vidio odavde kad ovo. Ne, sve. Sve, bre. Thank you.
Thank you.